Čestitke svima i oni su svi naša bolja Hrvatska, no danas u rubrici ipak o jednom osnovnoškolcu. Ide u peti razred i piše pjesme. Svjetlu budućnost u književnosti predviđa mu jedno veliko ime. Andrej Čolaković, naša je bolja Hrvatska. Ja sam kralj životinja, njih stotina. Sam sam žut, jako sam ljut. Jedna je ovo od Andrejevih objavljenih zagonetki. Uz njih napisao je više od 150 pjesama. Njegovoj su sestri ovi stihovi najdraži. Poštuj njihov izgled, veličinu, vjeru, spol, nacionalnu manjinu. Ko da je bitno, je li Austrijanka, Srbin, Kinez ili Amerikanka? Jer kakav ćeš prema njima ti biti, tako će ti oni vratiti. Ove godine Andrej je objavio zbirku pjesama. Želim usrećiti ljude da vide da ovaj svijet nije tolika banana. Inspiraciju nalazim svugdje, najčešće o nekom pejzažu ili o događaju, iako može biti o nečemu izmišljenom. Hvali ga i Luko Paljetak, koji mu je napisao i recenziju. Najprije je bilo izazovno vidjeti što taj dječak razmišlja. Kad sam počeo to čitati, vidio sam da je to vrlo načitan dječak koji se uputio u svijet riječi s velikim zadovoljstvom, osjećajem radosti što je u stanju svoje misli oblikovati na taj način. Baš mi mnogo značilo da od pravog književnika dobim jednu tako lijepu poruku. A lijepe pjesme Andrej piše kao čale. Jer samo moraš na umu imati tu neku kiticu i temu i samo smisliš onda. Piše o svemu, ljubavi, životu, toleranciji. On bude na izletu, dođe sa izleta i kaže: mama, imam inspiraciju. Sjedne i napiše pjesmicu i opiše taj izlet u pjesmici. Pjesme često poklanja i prijateljima za rođendan. Jesi poznat u školi kao mladi pjesnik? Pa da, vjerojatno. Osjećam se u redu kao i obično. Ne želim da mi slava udari u glavu. Uči ruski jezik, trenira plivanje, svira klavir. Ide mi dobro, sad sam upravo naučio novu skladbu. A skladba je to koju čujete u pozadini ovog priloga. Nađe se i slobodnog vremena. Radim pikole, igram igrice, družim se s prijateljima i razmišljam kako bi napravio svijet ljepšim mjestom. On to već čini. Dio novca od knjige donirat će djeci u potresom pogođenim područjima. Bravo, Andrej! Nova priča stiže idući ponedjeljak. A nama već